Što za tebe u jednoj riječi znači Kodvik? Izazov. Zabava. Sreća. Radost. Koja ti je bila najbolja aktivnost do sada u Kodviku? Izrada robota Scratch logo. Izrada igrica Python i FMS logo. Izrada igrica na Scratchu i Python. Izrada igrica u FMS logu i u Scratchu. Što se možeš postići programiranjem? Promijeniti svijet i zabaviti se. Promijeniti budućnost. Biti poznati. Postići uspjeh.